Psalam 64. Čuj, Bože, glas moj u jadu mom, od strašnoga neprijatelja sačuvaj život moj. Sakri me od gomile bezakonika, od čete zločinaca, koji naoštriše jezik svoj kao mač, strijeljaju riječima koje zadaju rane, da bi iz potaje ubili pravoga. Iznenada udaraju nanj i ne boje se. Utvrđuju sebe u zlim namjerama. Dogovaraju se kako će zamke sakriti vele, ko će ih vidjeti. Izmišljaju zločinstva i govore, svršeno je. Šta će se raditi, smišljeno je. A što je unutra i srce u čovjeka, duboko je. Ali će ih Bog poraziti. Udarit će ih strijela iznenada. Oborit će jedan drugoga jezikom svojim, kojih god vidi, bježaće od njih. Svi će se ljudi bojati i kazivaće čudo Božije i poznaće u tome djelo njegovo. A pravednik će se veseliti o Gospodu i uzdaće se u njega i hvalit će se svi koji su prava srca.